Na proširenju uz magistralnu cestu u Počitelju postavljeni su betonski blokovi koji prvenstveno autobusima s turistima sprečavaju parkiranje. Vlasnik zemljišta, kako kaže, želi upozoriti na nelegalne radnje u ovom poznatom hercegovačkom mjestu. Na betonske blokove, takozvane žardinjere, naići ćete ako se vozite magistralnom cestom M17 iz pravca juga, odnosno od Čapljine prema Počitelju. One priječe prolazak autobusa, ne i manjih vozila. Vlasnik zemljišnog prostora uz cestu, Hasan Veledar, kazuje nam kako je više puta onima koji parkiraju na tome mjestu, čime nerijetko ističe u potpunosti blokiraju ili ugroze odvijanje prometa, ukazivao na taj problem. Oni jednostavno se parkiraju na parkinge na sred puta gdje ne možete ni ući ni izaći. Znate, onda se ima puno problema sa tim šoferima koji jednostavno neće da sklone svoj autobus. Veledar nam pokazuje znak koji jasno označava gdje je parking, ali i na parking unutar ulaska u staru jezgru Počitelja koji nije prazan. Mi smo uvijek odobravali malim autima i srednjima. Vi vidite, ovi buseva dole imate srednje. Ja nikad nisam rekao nemojte vi dolaziti ovdje, nemojte ovo i ono. Jednostavno, ja želim malo reda. Znači da ljudi i ova devastacija Počitelja koja je napravljena sa ovim silnim nelegalnim objektima, to je jedna katastrofa, to je jedna sramota za cijelo društvo. Regulacija parking prostora od velike je važnosti, potvrđuje to i čapljanski načelnik. No dodaje, kada je nered, to je dobro, a kada želite zavesti red, pojave se nekakvi ljudi, citiramo, sa suludim pričama, da iza toga stoje nekakve nakane koje bi bile na štetu ovog ili onog naroda. Naravno da se ne radi o tome, mi jednostavno želimo da od Počitelja, od Mogorjela, od starog grada u Gabeli, od Desila, od rijeke Trebižet imamo gospodarsku dobit, da zaradimo nešto, da zaposlimo ljude i uvjeren sam da bi to poduzeće moglo zaraditi sebi za plaće i ne samo to, nego i za mnoge druge stvari kao što je, na primjer, čišćenje starog grada Počitelja, Mogorjela, plaćanje javne rasvjete. Dok se vlasniku privatnog posjeda spočitava kako priječi parkiranje autobusa u Počitelju, mi smo na parkingu uz cestu samo 20 metara od ulaza u Počitelj zatekli veliki broj ovih vozila. Dolazimo ovdje dosta često, zavisi od programa, a što se tiče parkinga, parking nema nikakvih problema, uvijek je slobodno, uvijek ima mjesta, tako da nije problem. Vozim dugo godina i sad idemo na izlet u Mostar iz Graca, stajemo u Počitelju, nije nikakav problem za parkiranje, tako uvijek radimo, to je sve u redu. Nema nikakvog problema, ima veliki parking ispred lijepog urednog restorana. Jedina zamjerka u Počitelju što bi mogao biti malo čišći. Dok posjetitelji zamjeraju na čistoći, Hasan Veledar iskazuje negodovanje radom federalnih institucija koje, kaže, odvlače novac od poreza, a nisu u stanju izraditi regulacijski plan. Dodaje da nije problem ukloniti betonske blokove, ali s njima postoji kakav takav red. Hoće li oni tu i ostati, odlučit će inspekcije, jer prema zakonu o cestama federacije bilo kakvo građenje 20 metara od magistralnog puta zahtjeva suglasnost Federalne direkcije za ceste. Julija Gubeljić, N1, Počitelj.